Pakleno je vruće, ali stižu pljuskovi. Evo kada se očekuje pad temperature i osveženje. Do petka nas očekuju nadprosječne temperature, nakon čega nam stiže pad temperature i nevrijeme. Jako topli dani, usijali su termometri u Srbiji, ali uskoro stiže osvježenje. Meteorolog Nedeljko Todorović najavljuje ono što mnogi hoće da čuju, da stiže osvježenje. Do kraja nedelje će postati malo prijatnije, a onda sledi novi toplotni talas. Temperatura će pasti za 5 do 8 stepeni, odnosno temperatura će iznositi oko 30 stepeni. Međutim, nakon toga ponovo možemo očekivati porast, ali temperature neće biti toliko visoke kao sada u četvrtak kada se očekuje pik. Prvo će se to dogoditi u Vojvodini, gdje su u pojedinim delovima mogući lokalni pljuskovi i grmljavina, rekao je Todorović. U petak nam sredinom dana i u popodnevnim časovima stiže osvježenje u Vojvodini. Tu prvo može doći do lokalnih pljuskova i grmljavina, a u noći između petka i subote lokalni pljuskovi sa grmljavinom su mogući u ostalim delovima Srbije. U ovim ljetnim uslovima, kada god ima grmljavine, negdje uvijek ima i grada. Samo je pitanje da li će ga biti u manjoj ili većoj meri, kaže meteorolog i dodaje da je nemoguće unaprijed predvidjeti gdje će doći do pojave grada. Todorović je naglasio da se u petak i u subotu ne očekuju izražene nepogode, već ljetni pljuskovi praćeni grmljavinom. Maksimalne vrednosti temperature će u subotu i nedjelju pasti za 5 do 8 stepeni, odnosno temperatura će iznositi oko 30 stepeni. Međutim, nakon toga možemo ponovo očekivati porast. Međutim, maksimalne temperature posljednjih dana juna neće biti iznad 40 stepeni, već će se kretati oko 35 do 36 stepeni. Novo osvježenje sa pljuskovima i grmljavinom nas ponovo očekuje već početkom jula, rekao je Todorović. Podsjetimo se, četvrtak će biti najtopliji dan u godini, temperatura će biti rekordno visoka.